neizmjerno sam sretan što sam danas u mom gradu, što sam došao u tako velikom broju i ja ću poslati tri temeljne poruke. Prva poruka je da trenutno svjedočimo nečuvenoj zlouporabi vlasti. Danas to mediji prikazuju kao mikropučevi u državi. A o čemu se radi? Radi se o tome da je aktualni predsjednik Milanović nakon jedne cijele agonije koja traje već nekoliko tjedana, ja moram izgovoriti jednu riječ koju vrlo rijetko koristi, je lagao hrvatsku javnost, obmanjivao, sve sa samo jednim ciljem. Da se prikaže kao zaštitnik djece, moje čeri i svih ostalih koji potencijalno mogli završiti na ratištu Ukrajine. Tako nešto se nije dogodilo, nije opisano u literaturi i nikada nije opisano za djelovanje bilo kojeg predsjednika na planeti Zemlji. I sad smo došli u problem. Iako nekoliko tjedana vrlo jasno govorimo da od perioda Washingtonske deklaracije stoji mi čelnici država potpisujemo dokument u kojem je nedvojbeno da nikada jedan vojnik, ročnik, časnik neće sudjelovati u operacijama ratnim u Ukrajini. Onda nakon toga se javlja general pukovnik Kundić, načelnik glavnog stožera, koji u dokumentu na tri mjesta to eksplicitno navodi. Milanović ne odustaje. I dalje nastavlja i laže. Onda se dogodi da u hijerarhiji drugi čovjek NATO-a dolazi u Republiku Hrvatsku i želi reći istinu. Stvarni predsjednik SDP-a, Zoran Milanović, zabranjuje saborskim zastupnicima SDP-a i ostalim da dođu na sjednicu Sabora kako bi čuli drugog čovjeka NATO-a ili ključne organizacije koja je nama savezna. Ali to nije sve. U tom trenutku se događa da i general pukovnik Kundi, načelnik glavnog stožera, dobija zabranu po treći put. Što možemo zaključiti svega ovoga? Možemo zaključiti da mu nikako nije odgovarala istina. Jer hrvatski predsjednik koji laže, on ne može biti predsjednik Republike Hrvatske. I ponos. Objavite tiskovnu konferenciju i kažete, gospod, ja sam pokušao. Ja sam pokušao strašiti hrvatski narod. Pokušao sam, ali nije prošlo. Nakon izjava koje danas imamo, ja zapravo napuštam funkciju predsjednika države i dva mjeseca pred izbore ili nakon ih gubi, bi barem sačuvao dio svog digniteta. Ono što je zastrašujuće, što na veliku svetkovinu koja je sutra, a to je blagdan svih sveti, mi svi dolazimo iz obitelji gdje shvatimo i znamo da je pitanje poniznosti pre tako jedan veliki dan zapravo naš životni put bio. Kad vas već niko na planeti Zemlji ne prima, kad već niko do vas ne drži jer ste kontroverzna osoba, vi naređujete postavljanje crvenog tepiha samome sebi i radite scene o kojima već globalno svijet priča. Ali ne samo to. Vi dobivate rođendansku čestitku iz parlamentarnih novina ključnih medija Ruske Federacije. Ja u ovom trenutku ponavljam, potpuno je nevažno da li je Zoran Milanović plaćenik ili volontira, on radi kontra interesa Republike Hrvatske i saveznika naših u NATO. I dozvolite mi zadnju poruku i zadnju misao. Već sam rekao toliko poruka, nadam se da ćete ih uspjeti sažeti. Što se tiče general pukovnika Kundića i ostalih časnika Hrvatske vojske i stožera, ja ih ovom prilikom pozivam. To su časni ljudi, to su ratnici. Da strah ostave sa strane. Da ne prihvate ovakvo ponašanje, da izađu sa istinom, pa ako i budu umirovljeni ili smijenjeni, jer on to prijeti, mojim imenovanjem na funkciju predsjednika Republike Hrvatske u veljači 2025. godine, oni će biti vraćeni nazad kao časni i pošteni ljudi.